Dobrodošli na ovu moju tiskovnu konferenciju u kojoj želim nešto reći o mirovinskom sustavu i problemima umirovljenika uz napomenu da su meni umirovljenici u fokusu interesa već 20 godina. Da u tih 20 godina je bilo plodnih i manje plodnih godina u kojem su se događale pozitivne promjene za umirovljenike. I dozvolite da kažem svoje iznenađenje i na neki način procjenjujem da neki ljudi poprilično neodgovorno danas govore o tome da se u zadnjih 10 godina ili od 2016. do 2011. nije za umirovljenike ništa napravilo, a ti isti ljudi su bili dio parlamentarne većine i o umirovljenicima do jučer, a vedrili su i oblačili u vlasti Republike Hrvatske, a do jučer, kažem, su bili u parlamentarnoj većini i nisu zucnuli o umirovljenicima. Jedna mala digresija, u ovih 20 godina sudjelovalo sam u velikim projektima za umirovljenike. Povrat duga, dodatak od 27% na mirovinu, dakle sve mirovine poslije 2010. bi bile manje za 27%, onda zamislite koje bi to bilo stanje. I u trećem velikom projektu obiteljskih mirovina koji se realizira ove godine. Dakle, želim pred vama i pred hrvatskom javnošću biti ono što u stvari jesam, radnik i ponizan. Ja sam imao veliku sreću i veliku privilegiju da sam sudjelovao u ovim projektima i da još uvijek sudjelujem u projektima poboljšanja mirovinskog standarda, a pri tome moram zahvaliti svim svojim suradnicima, stručnim ljudima, ljudima iz udruga, ljudima iz političkih stranaka, na savjetima, na suradnji i na pomoći oko određivanja prioriteta. Dakle, sve ovo je dio, sve ovo što sam radio, artikulirao sam na neki način umirovljeničke interese i određivao prioritete sukladno generalno prihvaćenim prioritetima umirovljenika. Dakle, cilj mi je reći nešto što smo to radili prije 2023. i što radimo u ovoj tekućoj godini da se ne zaboravi. Dakle, prije 2023. omogućavanje rada do polovice radnog vremena uz primanje pune mirovine osim invalidske mirovine zbog potpunog gubitka radne sposobnosti. Drugo, povećanje najniže mirovine 1.7.2019. od 3,13%. Omogućavanje korištenja najniže mirovine za vrijeme rada do polovice punog radnog vremena. Promjena formule usklađivanja iz švicarske formule u usklađivanje 70-30 u korist povoljnijeg faktora troškova života ili prosječna bruto plaća. Dodatni staž roditelju, majici od 6 mjeseci za svako rođeno dijete. Mogućnost izbora povoljnije mirovine kod odlaska u mirovinu, izbor između mirovine iz generacijske solidarnosti ili dvostupne mirovine. Mogućnost podizanja 15% ušteđenih sredstava u drugom stupu kod odlaska u mirovinu. Smanjenje penalizacije kod odlaska u prijevremenu starosnu mirovinu na 0,2% mjesečno, ukupno 12% za 5 godina. Uvođenje starosne mirovine za dugogodišnjeg osiguranika, 60 godina života i 40 godina staža osiguranja u efektivnom trajanju. Reforma invalidskih mirovina od 1.1.2014. prevođenje istih u starosne mirovine. Podizanje cenzusa za oslobađanje od dopunskog zdravstvenog osiguranja, oslobađanje plaćanja. Ukidanje posebnih mirovina za saborske zastupnike pro futuro nakon 2012. godine. Riješen dug umirovljenika i već spomenuti jako značajni dodatak od 27%. Ono što danas radimo, što je u tijeku, je aplikacija novog modela obiteljskih mirovina da nakon smrti bračnog druga
nadživjeli bračni drug ima pravo na svoju mirovinu i 27% pripadajuće obiteljske mirovine. Dakle, isto tako povećali smo obiteljsku mirovinu za one koji udovice koji ili udovce koji nikad nisu radili na 77% mirovine preminulog partnera. Povećali smo bonus za starosnu mirovinu nakon 65. godine života sa 0,34 na 0,45%. Bonus za starosnu mirovinu za dugogodišnje osiguranike 0,15 po mjesecu za svaki mjesec rada nakon stjecanja uvjeta za starosnu mirovinu za dugogodišnje osiguranike. Povećanje najnižih mirovina za 3% krenulo je od 1. siječnja ove godine. Određivanje najniže mirovine, to je najnovije, za 24.000 korisnika kojima je mirovina prema plaći postala niža od pripadajuće najniže mirovine riješeno od 1.7.2019. i 1.1.2023. dakle u tom periodu ako se to dogodilo. Dakle, to je upravo sada riješeno, ovaj mjesec. Smanjenje, odnosno ukidanje umanjenja mirovina iznad 3.500 kuna ostvarenih prema posebnim propisima 1.7.2023. i slijedi drugi dio 1.1.2024. Ukidanje dodatnog zdravstvenog doprinosa od 3% od svibnja 2023. i isplata jednokratnog novčanog primanja do sada je bilo 5 puta od 2021. preko 2 milijarde kuna, dakle gotovo 300 milijuna eura u jednokratnim novčanim pomoćima, gdje su najveće pomoći dobili oni sa najnižim mirovinama. Dakle, to je nešto što se događalo u većina ovoga u prošlim mandatima i jedan dio najkvalitetniji sada u ovom mandatu. Ono što treba svakako reći je da je kumulativna inflacija u zadnjih od 2012. do danas bila 31%, a da je usklađivanje mirovina bilo 40%. Što to znači? To znači da je formula dobra. Formula usklađivanja 70-30 je dobro. Problem je nešto drugo. Problem je malih plaća i malih uplata doprinosa. Ako imate malu osnovicu, nijedno usklađenje je neće podignuti do te mjere da budete zadovoljni. Zato za one sa najnižim primanjima koji nemaju drugog izvora prihoda je sigurno puno povoljnije učestaliji jednokratne novčane pomoći ili možda neki stalni novčani dodatak protiv inflacije ili protiv skupoće. Ali o tom ćemo sigurno razgovarati. Nekako mi se čini zaključno da će sada u ovo predizborno vrijeme biti puno zahtjeva i puno obećanja od onih koji neće baš previše voditi računa o mogućnostima proračuna, a moj je moto bio cijelo vrijeme dati najviše moguće umirovljenicima u svih ovih 20 godina, dati najviše moguće, ali ne na štetu svih drugih korisnika proračuna, i mladih, i liječnika, odnosno medicinskih sestara, zdravstva, socijale i svih ostalo. Dakle, proračun mora na neki način sve jednako držati zadovoljnim ili nezadovoljnim. A mirovina će biti onakva kakva uplaćujemo i to je naša baza. Sve ostalo moramo riješiti kroz postulate socijalne države i davati socijalne pomoći što više, što češće i sa što više kriterija. Što će biti, a tenzije se dižu, vidjet ćemo, jedno je za mene izvjesno. Za sljedeću godinu u proračunu treba osigurati oko 1,5 milijardi više sredstava nego što je to ove godine, jer nam predstoji, i to je vrlo izvjesno, jedna možda najveća indeksacija u povijesti mirovinskog sustava Hrvatske
u rujnu ove godine prema 9 od 12 pokazatelja poznatih, ona je veća, usklađivanje ili indeksacija je veće od 8%, a to je doista rekordno za mirovinski sustav Republike Hrvatske.